Ivica Kostović. Ajmo Natko. Rekao sam, ali ako ste nam se kasnije pridružili, Natko nije briljirao na oba treninga, međutim, odradio je neke segmente, sjajno bio je u gornjim dijelovima drugog treninga, prvog treninga, drugi i treći u ovom gornjem segmentu, prvih jedno 800.000 metara. Bilo bi dobro kada bi to ponovio, ovdje malo loši ulazak i izlazak iz Keren zavoja za Natka. Za sada ne ponavlja one nastupe iz prvog treninga, a napravio je na prvom treningu jednu zaista veliku grešku u donjem dijelu, što ga gotovo izbacilo iz staze. 0.76, ipak smo malo više očekivali nakon ovog prvog dijela kod Natka. U ovoj sezoni najbolji je bio 30. u Super G-u u Beaver Creek-u. Poboljšao se Natko u srednjem dijelu staze. Unutar sekunde i pol to je vrlo dobro za Natka. Očito je izvukao pouke iz prvog i drugog treninga. 1.81, ni ovo nije loše. Borben je dobar u donjem dijelu, Natko u cilju. 15.2.46, solidan nastup. Solidan nastup, ne mogu reći ništa više od toga. Šteta samo za prvi dio gdje je naznačio da može bolje voziti, što taj segment nije dobro odradio kao na treningu, a nemaše šta puno reći za drugi i treći dio. Da vidimo sada nastup Ivice sa brojem 22. Njega koljena i dalje bole, vjerojatno neće startati u nedjelju, a bio je loši na trenzima od Natka. Rekao sam u uvodnom dijelu, čovjek sa najviše postolja, čak 12 u Wengenu, 6 puta je ovdje slavio, 6 puta pobjeđivao. Gotovo identičan ulazak i izlazak kao i kod Natka. 0.72, za Ivicu vrlo solidno. Ivica naravno treba uzeti i to u obzir, bolji slalomaš od Natka u ovom trenutku, malo sam zastao, malu pogrešku je napravio Ivica u ovom dijelu, međutim i dalje je vrlo solidan. Vidimo kakav će biti sljedeći njegov prolaz, odlično poznaje ovu Lauberhorn stazu. Ivica na trećem prolazu, sekunda i pol, 147.9, vrlo dobro, vrlo dobro, nema mu se što zamjeriti. Ako odradi slalom dobro, ovo će biti najbolji rezultat Ivicin u ovoj sezoni. Još je tu unutar 2 sekunde za ostatka, bez ikakvog težeg dijela, bez ikakve pogreške kod Ivice. Dosta direktan ulazak u ovaj donji dio. Ivica u cilju. Drugačija linija od ostalih kod ulaza. 2.11. Vrlo dobar nastup Ivice. Vrlo dobar nastup Ivice. Puno drugačiji ulazak u sam cilj. Ušao je potpuno na lijevu stranu i Ivica može biti itekako zadovoljan današnjim prvim dijelom u spustu. 11. mjesto je odlično, ali ono što je dobro to je 2.11. Karlo Janka, pa Majer, Jansrud, Kričmajer, Kavicel, Bank. Tek Bank može nešto više u slalomu napraviti. Romet Bauman možda nešto, ali prvi pravi slalomaš je zapravo Ivica na 2.11. Potom Vileta, iza njega, ne puno, samo 500 tinki. Natko 2.46, već 16. već ipak je tu jedan veći zaostatak. Innerhofer, Paris, Giu, dva puta 33. u Valgardeni i Santa Katarini. U slalomima nema dobrih nastupa, zapravo nije realno imao ni šansu. Tek u Zagrebu jedan pokušaj, ali nije uspio ući u nastavak u finalnu drugu vožnju. Natko Zrčić Dim, rekao sam, brani broncu iz prošle sezone. Izgubio je već 64 stotinke.
dosta borben u gornjem i srednjem dijelu, odlično poznaje ovu stazu. Malo je ovdje ostao u zadnjem položaju, međutim, sada je dobro ušao u vrata. Bez pogrešaka i dalje vrlo solidno, bez obzira na 0.65 za ostatka. Samo nek završi i doći će do najboljeg rezultata u ovoj sezoni. Gledajući sve nastupe od Seldena od 10. mjesta. Natko pred ciljem, Natko u cilju. Treće mjesto 0.38. Vrlo dobar nastup Natka. Motivirajuće apsolutno za nastavak svih onih utrka koji su ispred njega. A prva ispred njega je spust u nedjelju. Dobar plasman, dobar rezultat, mislim da može biti zadovoljan sa današnjim slalomom. Su velika i od njega i od ljudi koji su uz njega u reprezentaciji. Pritiska nema nikakvog, ima više od 35 godina i očekujemo samo jedan dobar nastup, jedno lijepo skijanje i da Ivica bude zadovoljan. Imao Ivica 67 stotinki prednosti u odnosu na Viktor Mufa-Jandea. Za sada dobro. Ovdje mala jedna sitna pogreška, ostao je u zadnjem položaju. Istoplo se gotovo sve. Gotovo sve u gornjem dijelu staze. Međutim, Ivica je pravi tehničar i sad ćemo vidjeti kako će proći najstrmiji dio staze. Mufa-Jandea je skijao odlično. Ivica bez pogreške, rekao sam dva puta 18. Prije toga dva izlijetanja u svjetskom kupu, međutim forma se penje. Sada je na pola sekunde iza Mufa-Jandea. Teško da će ga uspjeti prestići, iako obožava skijati u donjem dijelu staze ovdje u Wengenu. Fino je prošao i ovaj dio. Koliko je to brzo, Ivica u cilju. Drugi, samo 0.07. Šteta za ovih 0.07, međutim, možda je to dobro da bude visoko plasiran danas. Šteta za ovih 0.07. Izgubio je u gornjem dijelu 2.10. Morao pričekati, naravno, u nastavku još Adama Žampu i Aleksija Panturoa da slučajno on ne ulete sa nekim sjajnim plasmanom. Ne, Natko Zrnčić Dim. Treće vrijeme slalomske vožnje ima Natko, drugo ima Ted Ligeti, a najbolje vrijeme Mufa-Jandea. Četvrto vrijeme ima Ivica Kostelić, a 14. Matijas Majer, koji je na četvrtoj poziciji. Za Karla Anku sam rekao malo prije na sedmoj poziciji najboljih slalomskih.